Dobar vam dan, cijenjeni gledatelji. Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Studija televizije Slon Ekstra, pratite vanredne vijesti. Zbog kritične situacije u svim općinama na području Tuzlanskog kantona, vlada kantona je na danas održanoj vanrednoj sjednici proglasila stanje prirodne nesreće. Situacija na području općine Tuzla je alarmantna, kišne padavine ne prestaju, a veliki dio putnih pravaca je obustavljen. Tačnije, Tuzla je u potpunoj saobraćajnoj blokadi. Iz minuta u minut služba civilne zaštite zaprima dojave o pokretanju novih klizišta, od kojih velika većina njih ugrožava ljudske živote. Kao što je Selma rekla, dakle, Tuzla je u potpunoj saobraćajnoj blokadi, niti jedan magistralni put nije u funkciji, a ni putne komunikacije unutar područja Tuzlanskog kantona također nisu prohodne, nemoguće je doći iz Tuzle do Živinica, iz Lukavca do Gračanice ili pak od Srebrenika do Tuzle. I dalje teška situacija na brani jezera Modrac, gdje vodostaj svakog sata raste za 10 cm. Ispust vode preko brane je 235 kubnih metara u sekundi, a visina priljeva preko brane je 1,35 metara. Pored poplavljene sjeverne saobraćajnice na dionici ispod nadvožnjaka poplavljen je dio Mezarja Borić, dok velika količina vode pravi izuzetno velike probleme brojnim stambenim objektima. Putna infrastruktura također je ugrožena i na lokalitetu Kojšina. Selma, ko nam se javlja s terena? Sa terena se javlja kolegica Indira Arnaut sa najnovijim izvještajem. Situacija na području Tuzlanskog kantona i dalje je alarmantna. Stotine stambenih objekata je poplavljeno, a iz najugroženijih područja stanovništvo se evakuiše iz sata u sat. Na području općine Tuzla pokrenut je i veliki broj klizišta koji prijeti stambenim objektima. I službe civilne zaštite općine Tuzla upozoravaju da će se broj evakuisanih osoba povećati zbog poplava i klizišta koja su obuhvatila skoro sve dijelove općine. Saobraćaj na većini putnih pravaca odvija se otežano. Međugradske linije su sve prekinute, a kako nam je saopšteno iz gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla, više od 15 linija na ovom području je obustavljeno. Podsjećamo da je i putna komunikacija skver Brčanska Malta na lokalitetu Pinge u Tuzli također potpuno obustavljena za saobraćaj. Putna komunikacija Živinice Kalesija u mjestu Donje Dubrave također je potpuno prekinuta, a prekinuta je i putna komunikacija prema naselju Modrac. Poplave sa sobom nose i potencijalne opasnosti od značajnog pogoršavanja higijensko-epidemioloških prilika. Voda za piće može biti zagađena u poplavljenim područjima, zbog toga vodu sa slavina, individualnih bunara ili izvora nemojte piti. Sa terena za vanredne vijesti javljaju se snimatelj Semir Kulašević i reporterka Indira Arnaut. A vodene bujice i klizišta na području Tuzlanskog kantona i dalje nose sve pred sobom. Stanovnici svih 13 općina na području našeg kantona su zabrinuti. Mi bismo trebali stupiti u kontakt telefonom sa gospodinom Samidom Šarcem, komandantom kantonalnog štaba civilne zaštite. Imamo li gospodina Šarca na vezi? Još uvijek nemamo, dakle, Tuzla je u potpunoj saobraćajnoj blokadi, niti jedan magistralni put nije u funkciji, a ni putne komunikacije unutar samog Tuzlanskog kantona nisu prohodne. Gotovo nemoguće je doći iz Tuzle do Živinica, iz Lukavca do Gračanice ili od Srebrenika do Tuzle. Selma? U prekidu su i sve međugradske linije sa autobuske stanice u Tuzli. Na području svih dijelova općine Tuzla aktivirana su klizišta. Na dionici sjeverne magistrale u Tuzli zatvorena je saobraćajna traka od raskrsnice Slana Banja do Skvera.
Izuzetno je teško odvijanje saobraćaja u naselju Solina, gdje se svakog trena očekuje obustava saobraćaja. Ponovit ćemo i da je 8 porodica iz Slavinovića evakuisano i smješteno u dom penzionera Tuzla, a oko 70 porodica čeka na hitnu evakuaciju u Živinicama, jer je rijeka Spreča potopila prve spratove stambenih objekata. Svakako da se građanima u ovim trenucima preporučuje da obezbijede dovoljne količine vode. A situacija na području kantona alarmantna, kao što smo rekli, u naselju Litve na području Živinica izlila se rijeka Oskova koja prijeti okolnim kućama. Počelo je urušavanje i mosta na rijeci, u potpunosti prekinuta putna komunikacija od Lukavca prema naselju Modrac. U naselju Mihatovići poplavljeno je 10 kuća. Stanovništvo u strahu napušta stambene objekte. Naša ekipa obišla je ovo područje. Ja pitam kolege iz režije, je li ovaj izvještaj spreman? Sa terena, dakle, kolege Mirela Bektić i Alen Hajdarević. Trenutno se nalazimo u tuzlanskom naselju Mihatovići, gdje je poplavljeno na desetine kuća. Ispred kuće smo gospodina Hajrudina Fejzića. Evo, gospodine Fejziću, situacija nije nimalo, da kažemo, zadovoljavajuća. Kakva je situacija bila sinoć i koliko je evo eskaliralo ovo sve danas? Pa ništa, prvo da vam se ispravim, ovdje sam kod punca, nisam kod sve kuće, a isto moja kuća u Milećima, gore kod Mramara, isto potopljeno, ovako isto stanje. Znači, sinoć, toku noći, cijelu noć je padala, nivo se podizao postepeno, nije naglo dolazilo, znači nije ušlo u kuću ovdje još, a evo, kao što vidite, samo što nije. Uglavnom, nije baš zadovoljavajući. Postavili ste evo i pjesak ispred vrata u slučaju? Pošto možemo da učinimo što pružimo stvari, pokuće su podizane, sad, što se može spriječiti, napraviti to je to. Hvala vam. Na putu Tuzla-Srebrenik cesta je u potpunosti poplavljena, vozači prolaze na svoj vlastiti rizik, a iza mojih leđa može se vidjeti i nivo vode koji konstantno raste, koji je poplavio i neke objekte, među kojima su i objekti uslužne djelatnosti, a poplavljeno je i više stambenih objekata. Nalazimo se u tuzlanskom naselju Brgule, gdje je poplavljeno više kuća. Sa nama je gospodin Mijo Divković, kojim je poplavljeno više pomoćnih objekata. Evo, gospodine Divkoviću, kako se borite sa ovom situacijom? Kod nas je juče počelo oko 4:30 izlivat se iz korita voda i u moje posjed je počela da ulazi negdje oko 9 sati. Čitav noć nisam spavao, stavljao sam daske, vreće s pijeskom, međutim ušlo mi je kroz kanalizaciju na WC šolju u prodajni prostor koji ne radi sada, ali je radio pa... A ugrožena vam je i stoka? Stoka je ugrožena, sam prevezao od komšije dvoje svinča, pa sam i nje jutro morao prebacivati na više. Dva obora su mi potpuno pod vodom, 80 centi. Kokoške, piliće, kočke, sve mi je tu, morao sam iznijeti. Jutro su 5 sati na viši nivo. Sada trenutno hoće da mi prođe s gornje strane u kuću, u hodnik. Pa evo, kupim pijesak i vreće da mećem, stavio sam daske, glinu, a u špiru, pa sad mećem vreće. Pa nastojat ću da odbijem, ako ne bude bilo više. Evo, sad nam ide, pratim na dimnjak. Ide 2,5 centa za sat vremena unazad je išla. Jutro se stojalo, dugo mirovalo. Evo sad je ponovo krenulo, diže se vodostaj.
Komšije su vam evo potpuno odsječene od puta. Mi ne možemo na donju stranu izaći prema Šijićkoj, imamo asfaltni put, autoput, tamo je metar visina vode na toj cesti. Na Raskrić, ne znam, idemo sad svi na Raskrić pa izlazimo gore na autoput. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, kao što možete i vidjeti iza mojih leđa, situacija u ovom tuzlanskom naselju iza sata u sat se sve više pogoršava. Više domaćinstava odsječeno je od puta u potpunosti, ne mogu prići cesti, a evo prema prognozama meteorologa kiše se nastavljaju i u narednim danima, tako da situacija je zaista nepredvidiva. Sa mjesta događaja Alen Hajdarević i Mirela Bektić. Cijenjeni gledatelji, vi pratite vanredne vijesti u programu televizije Slon Ekstra, a upravo smo dobili informaciju da je općina Živinice komunikacijski potpuno odsječena od drugih općina. Naime, izljevanjem rijeka Gostelje, Oskove i Spreče stanje se pogoršava iz sata u sat, tako da je općina Živinica trenutno komunikacijski odsječena od drugih općina. Poplavljeni su mnogi stambeni objekti, a iz najugroženijih područja vrši se evakuacija stanovništva. Stanje je više nego dramatično. O svemu više reći će nam Samir Šarac, komandant kantonalnog štaba civilne zaštite. Da li se čujemo? Čujemo se. Dobar dan vama i gledaocima Slon televizije. Kojim informacijama raspolažete sa terena? Pa evo, malo ćemo napraviti uvoda. U posljednja 48 sati je palo 165 litara po metru kvadratnom, a od 15.4. do današnjeg dana 400 litara padavina po metru kvadratnom i dovoljno govori sve cijeneći da se radi o velikom slivnom području kad je u pitanju Tuzlanski kanton, da je i za očekivati da je, kako ste i rekli, vrlo dramatična situacija na području Tuzlanskog kantona. Najslabija situacija je trenutno na području općine Živinice. Općina Živinica je odsječena od svih drugih općina. Nimalo nije bolja situacija ni u drugim općinama, tako da imamo i pokrenuta klizišta, poplavljene stambene, poslovne, objekte, privatno zemljište. Članovi uprave civilne zaštite i članovi kantonalnog štaba civilne zaštite u stalnom su kontaktu sa predstavnicima općinskih štabova civilne zaštite i prema informacijama s terena na području cijelog kantona je vrlo, vrlo složena. Znate li koliko je stanovništva evakuisano do sada? Pa evo, kad je u pitanju broj stanovništva po općinama, mi to se mijenja iz sata u sat, tako da su općinski štabovi civilne zaštite i članovi uprave civilne zaštite općinske na terenu i pomažu stanovništvu prilikom evakuacije. Gospodine Šarac, očekuje li nas burna i neizvjesna noć kao što je bila ova prije? Prema svim pokazateljima i po prognozama nas očekuje vrlo neizvjesna noć, cijeneći da neće prestati padavina. Prema svim predviđanjima da će padavine trajati još cijeli dan. Sutra tek u subotu se očekuje blago razvedravanje. Ima li kantonalni štab civilne zaštite dovoljno ljudstva, ima li dovoljno prostora gdje bi se eventualno moglo smjestiti građanstvo iz ugroženih područja? Pa evo, mi smo u stalnom kontaktu sa općinskim štabovima civilne zaštite, tako da pokušavamo ove nagomilane probleme riješiti što je moguće jednostavnije, ali ja molim građane Tuzlanskog kantona da pomognu u prevazilaženju ove vrlo složene situacije, kako općinskim štabovima civilne zaštite, tako i kantonalnom štabu civilne zaštite i kantonalnoj upravi civilne zaštite. Kada je u pitanju općina Živinice, s obzirom da je evo potpuno komunikacijski odsječena od drugih općina, da li će tamošnja služba civilne zaštite moći pokriti taj obim posla bez pomoći kolega sa strane i hoćete li zatražiti pomoć sa federalnog nivoa? Pa evo, već smo pokrenuli određene aktivnosti kao
kantonalni štab u saradnji sa kantonalnom upravom civilne zaštite zatražili smo ako se ukaže potreba da se uključi i armija Bosne i Hercegovine kao i druge institucije. Ovo cijeneći da tražimo pomoć iz okolnih kantona, evo i prema informacijama s kojim mi raspolažimo, ništa nije bolja situacija ni u susjednim kantonima, tako da je, ako mogu prosto rečeno, svako je se zabrinuo za svoju situaciju, tako da očekujemo da će nam se, ako se ukaže potreba, da ćemo dobiti podršku i uključiti vojsku. U ovom trenutku, zbog najsloženije situacije, već je određeni broj domaćinstava s područja općine Živince uspješno evakuisan, tako da do sad se drži pod kontrolom. Ono što je najveće ohrabrenje jeste da nemamo još ni jedan slučaj da je neko smrtno stradao. Naravno. I ja bih iskoristio priliku da zamolim građane Tuzlanskog kantona da prate situaciju i da ne izazivaju sudbinu, da se blagovremeno obavještavaju općinske štabove civilne zaštite ako im je neophodna bilo kakva pomoć, sve u cilju da se što prije prevaziđe ovaj problem. Situacija je na cijelom kantonu složena do te mjere da ne možemo koristiti snage sa jedne općine da pomognemo na području druge općine. Evo, od juče mi imamo vrlo složenu situaciju i uzvodno od brane jezera Modrac, a i nizvodno brane jezera Modrac. Samo radi napomene da mi nizvodno od brane jezera Modrac imamo trenutno 607 metara u sekundi vode, što neće izazvati vjerovatno katastrofalnu situaciju na području općine Lukavac, Gračanica i Dobo Istok. A jedna još otežavajuća okolnost, što je bilo došlo do smanjenja nivoa Kostelje na području općine Kladanj, međutim u popodnevnim satima je došlo do povećanja nivoa, što je dovelo ponovno do prekida putne komunikacije Tuzla-Sarajevo. Da, kontinuirano novinari, kamermani, televizija Slon Ekstra izvještavaju i sa terena i studija. Vama, gospodine Šarac, hvala za ovo uključenje. Čujemo se opet u večernjim satima i zanadati se da ćete imati bolje informacije od ovih sada. Mi stojimo vama na raspolaganju. Ovo je nešto što, ako mogu slobodno reći, prevazišlo sva očekivanja i po onim procjenama ovo nije nivo stogodišnjih voda, ovo prevazilazi i ne znam da, ako mogu slobodno reći, da je to nivo od 500 godina. Da, hvala za uključenje. Ovo se nije desilo na području Tuzlanskog kantona, bar na području općine Živince ovo se nije dešavalo ni u ranijim godinama. Hvala za ovo uključenje. Ciljeni gledatelji, bio evo Samid Šarac, komandant kantonalnog štaba civilne zaštite. Selma? Da, ekipa radio televizije Slon, kao što je kolega Dino kazao, konstantno je na terenu. U prijepodnevnim satima obišli smo i dio općine Kalesija. Prema onome što se moglo vidjeti, najkritičnije stanje je u mjesnoj zajednici Tošići, gdje je više od 20 stambenih objekata poplavljeno, te je 6 porodica evakuisano. Jedno od nevremenom zahvaćenih naselja je i Gornja Tuzla. Lokalni potok koji protiče u neposrednoj blizini Doma kulture uslijed vodnih nanosa oštetio je lokalni put koji koristi mjesno stanovništvo. Regionalni put Kalesija-Živinice u mjestu Donje Dubrave saobraćajno je potpuno blokiran. Izljevanjem rijeke sprečen, putnu komunikaciju došlo je do plavljenja više od 50 stambenih objekata. U naselju Dokanj rijeka Solina odnijela je lokalni most. U svakom trenutku očekuje se prekid putne komunikacije prema Solini. U mjestu Hidani kod Oknja klizište se urušilo i time oštetilo jedan stambeni objekat. Sa terena se javlja naša reporterska ekipa Edita Jakovljević i Branislav Pavičić.
Ekipa radio televizije Slon na potpuno novoj lokaciji. Osim poplava, naravno da pratimo i stanje sa klizištima na području Tuzlanskog kantona. Izuzetno teška situacija u tuzlanskom naselju Hidani. Ovdje je potpunosti uništena jedna kuća. S nama je Mirsada Ćosić. Mirsada, evo šta možemo reći, je li neko bio u kući kad se pokrenulo klizište? Trenutno nije niko bio u kući, to je kuća moje majke, ona je umrla, mi živimo povremeno u toj kući, igrom slučaja sretno da nismo sinoć bili u njoj. Ko vam je javio za klizište? Kako se sve desilo? Javio mi je komšija, prvi komšija Amidžić Rizo, nazvao me na telefon i on je tu prvi stigao na teren sa našim povjerenikom Pašagom. Javio mi i mi smo odmah došli na lice mjesta da vidimo u kakvom je stanje. Šta ste zatekli? Pa zatekla sam, evo vidite sami, slika govori sve. Mislim, suvišno je da ja bilo šta kažem. Kuća je potpuno u ruševnom stanju. Komšije su došle, iznijeli smo što se je moglo iznijeti, što se moglo spasiti. Eto, ne znam šta posebno da kažem. Kažete mi, zemlja je potpuno prodrla unutra? Potpuno. Ne, baš u sve prostorije, ali u polovično. Mislim, kuća je sva srušena, učete unutra, počete snimiti, pogledat ćete. Koliko ja vidim, neko je radio, pokušavali ste na neki način pomiriti zemlju? Jeste, to su mi komšije pritekle u pomoć, oni su to s lopatama sklonili zemlju da bi se moglo ući unutra, da bi mogli iznijeti što se moglo spasiti. Evo, zvali smo elektrodistribuciju, oni su sad došli da urade prekid struje. Eto, to ne znam šta više da kažem. Kažete mi, je li se ikad nešto ovako dešavalo na ovom području? Pa ne, ovdje nije. Na ovom području nije. Evo, vidite, pogledajte, krenulo je zemljište i ovo odozgo, ovo je ovdje. Eto, sad je ugrožena i ova kuća dole ispod. Tako da, ne znam. Ljudi koji ovdje žive, evo, razgovarali ste s njima, žive li u strahu? Pa ipak da, ide kiša, da, pada non stop. Svi žive jer je kompletna ova strana i tamo s ove strane je pokrenuto klizište. Evo vidite, dole su isto u kuće ispod i one su isto tako ugrožene koji ove ovdje. Mislim, a trenutno je ova ovdje lokacija, ovaj dio najugroženiji. Jesu li ljudi raspoloženi da vam pomognu da iznesete stvari? Jesu, sve su bilo, cijelo je selo došlo, priteklo u pomoć. Ono, baš sam se iznenadla u kojem obimu su. I mislim, ja sam i zahvalna, spasili su što je se moglo spasiti, iznijeli smo, prenijeli smo ovu kuću dole niže stvari, nešto smo iznijeli i tamo u ovu prostoriju, međutim zemlja je krenula od jutros ovo odozgo, tako da i odavde se moraju stvari izmjestiti. Jeste li uplašeni? Kako da ne, uplašena sam. Prvo što emotivno sam vezana za tu kuću, tu sam se rodila, tu mi je kuća mojih roditelja, tako da mislim, nemjeljiva je cijena bez materijalne strane, koliko mi je žao što je se to desilo, jer puno sam vezana emotivno za ovu kuću. Da, evo, poštovani gledatelji, dakle, ovo je samo jedan od slučajeva koji se, evo, trenutno dešava na području Tuzlanskog kantona. Mi ćemo svakako i dalje pratiti situaciju iz Hidana direktno sa terena. Branislav Pavičić i Edita Jakovljević. Hvala Edita, hvala Brano i kao što ste mogli vidjeti, cijenjeni gledatelji, ekipe radio televizije Slon od ranih jutarnjih sati danas isto kao jučer svakodnevno su na terenu. Svaka 3 sata imamo vanredne emisije, uključenja naših novinara, snimatelja, sve povodom ove teške vanredne situacije koja je zahvatila Tuzlu, ali i područje Tuzlanskog kantona. Radio televizija Slon uvijek u službi građana. A trend porasta vodostaja još uvijek se registruje na vodotocima Sava, Una, Sana, Sanica, Bosna, Vrbac, Usora i Spreča. No vodosnabdjevanje na području općine Tuzla trenutno je uredno prema posljednjim informacijama. Na telefonskoj liniji gospodin Sead Džambić, direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovodi i kanalizacija Tuzla. Gospodine Džambiću, čujemo li se? U vanrednim ste vijestima televizije Slon Ekstra, evo koje su posljednje informacije sa terena, a tiču se vodosnabdjevanja Tuzle, ima li nekih problema? Ovako, ono kao što su mi saopštili, stuparska izvorišta su isključena i stuparska infrastruktura je pod vodom. Također i izvorište Sprečko polje koje je poplavljeno je također isključeno. Mi danas koristimo samo izvorište Toplicu i fabriku vode na Ćeliku, kako je zovemo. Trenutačno prioritet je odbrana pumpne stanice, glavne pumpne stanice u Živinici da ne bi bila poplavljena, jer bi to u slučaju bio prekid totalni vodosnabdijevanja, odnosno ostali bi beznačajni količina vode sa Toplica koje ispumpavamo prema rezervoarima. Situacija je
što se kaže mažici. Jel? U gradu imamo probleme u Slivicama zbog klizišta, starom mramoru zbog klizišta, isključena voda Boricu, Badrama, Pusinu, dio Kiseljaka, Božarnici. Tu smo morali zatvoriti vodu, jer je zbog ili zbog klizišta ili zbog odrona došlo do oštećenja cijevoda, tako da smo tu blokirali cijevode. Popravka je nam za sada nemoguća. Jel? Ove posljedice koje će biti po vodovodstvu ćemo tek vidjeti nakon što se voda povuče, jer mi trenutačno ne znamo šta je sa akveduktima, odnosno mostima koji nose cijelu vodu u stupare, oni su totalno pod vodom. Da, ima li indicija... Vodosnabdjevanje grada je za sada uredno, da. Iza ovih mjesta što sam nabrao, i šire se kako je glasim, da li je voda za piće. Voda je za piće, ali bilo koja voda koja nije za piće, vodovod odmah isključuje. Zato smo isključili Spečko polje zbog svake eventualije. Da. Gospodine Džambiću, hvala za ovo uključenje. Molim. Svakako, cijenjene gledateljke i gledatelji iz Tuzlanskog vodovoda u svakom slučaju su poručili građanima da obezbijede rezerve vode jer je situacija nepredvidiva i ne mogu se predvidjeti mogući kvarovi. A sada će uslijediti opširniji izvještaj, odnosno razgovor sa direktoricom Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Mi smo imali njeno telefonsko uključenje u vijestima u 12, ali sada detaljnije informacije ukoliko se ne varam. Tako je, Zavod za javno zdravstvo zadužen je da pripremi saopštenje za građane o poduzimanju mjera higijenske zaštite sa uputama građanima o korištenju vode u slučaju utvrđenih oštećenja javne mreže, šta se to savjetuje građanima, provjerila je naša kolegica Dragana Slepčević. Trenutno na području Tuzlanskog kantona je u 6 općina obustavljeno vodosnabdjevanje i tu su općine Živinice, Kladanj, Teočak, Srebrenik, Lukavac i Čelić. Osnovni razlog jeste neispravnost vode u stvari, ta voda više nije zdravstveno ispravna zbog toga što je došlo do smanjenja rezidualnog hlora do povećanja mutnoći i u pojedinim opštinama zbog klizišta došlo je do prekida u napajanju struje pa uslijed toga došlo do prekida u kontinuitetu napajanja vodom. Uslijed toga se i ovakve situacije koja je nastala može se desiti da higijensko-epidemiološka situacija bude narašena uslijed toga, tako da smo izašli sa određenim preporukama stanovništvu u pogledu korištenja vode. U svim ovim općinama u kojima je voda proglašena zdravstveno neispravnim, stanovnike upućujemo na konzumiranje flaširane vode i obavezno prokuhavanje vode u smislu njenog korištenja. Ova voda koja je označena kao tehnička može se koristiti samo za ispiranje toaleta i ništa više. Također preporučujemo, ako stanovnici imaju određene sredstva za dezinfekciju vode, da ih koriste tačno u skladu sa uputstvom koje je navedeno na boci, znači za određenu zapremnu vode kolika se količina dezinfekcije da koriste ili da kontaktiraju samo proizvođača direktno u tom načinu dezinfekcije vode. Ono što preporučujemo jeste još i pojačane mjere lične higijene, pogotovo za svo osoblje koje se nalazi na terenu u kontaktu i sa plavnim vodama, sa plavnim nanosima, znači da pojačaju mjere lične higijene kao i mjere odjeće i obuće. Sve ono što je u objektima koji su poplavljeni moglo doći u kontakt sa plavnom vodom se ne smije koristiti kad govorimo u pogledu hrane i vode. Znači ta voda je sigurno kontaminirana, tako da u tom dijelu znači preporučujemo opet znači pojačane mjere lične higijene i korištenje samo one vode koja nije bila u kontaktu znači sa plavnim vodama. Ono što možemo još reći u ovom dijelu i preporučujemo mladim majkama znači kod pripreme hrane za djecu da koristi isključivo flaširanu vodu u ovim situacijama, a na svim ovim općinama gdje još uvijek imamo kontinuitet u snabdjevanju vodom da stanovništvo pripremi određenu zalihu znači vode za piće, jer je sasvim za očekivati da može doći do prekida u napajanju zbog ili oštećenja mreža ili samog znači poremećaja kvaliteta vode uslovljenog podzemnim vodama.
Bila ovo doktorica Majda Mulić, direktorica Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona sa jako bitnim informacijama. A na području Tuzlanskog kantona preventivno je isključen jedan dio dalekovoda i transformatorskih stanica, saopćeno je za Radio Televiziju Slon iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Trenutno su bez napajanja električnom energijom određeni dijelovi Tuzle, Čelića, Živinica, Lukavca, Srebrenika, Gračanice, Olova i Teočaka. Detaljnije informacije nismo mogli dobiti, ali svakako ih pripremamo za 18 sati, dakle ono preciznije tačno o kojim dijelovima se radi. Sve raspoložive elektromonterske ekipe stoju dalje na terenu, kvarovi se otklanjaju i puštaju pod napon svi energetski objekti koji nisu pod vodom, odnosno svi energetski objekti čije puštanje pod napon ne predstavlja opasnost i ne ugrožava bezbjednost stanovnika. Saopćila je ovo za našu kuću Mitheta Kurspahić, glasnogovornica Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. A s obzirom da se stanje pogoršava iz gradskog i prigradskog saobraćaja Tuzla, saopćili su da će sutra autobuske linije saobraćati po redu vožnje za subotu. I nadalje će se koristiti sve prohodne putne komunikacije kao i obilaznice kako bi se bezbjedno prevezli putnici. Kakva je situacija na prigradskoj autobuskoj stanici, provjerila je naša reporterska ekipa. Poštovani gledatelji, trenutno se nalazimo u holu glavne autobuske stanice u Tuzli kako bismo doznali o svim međugradskim i međunarodnim relacijama, odnosno da li saobraćaju. Sa mnom je u društvu i gospodin Sanjin Malikić, šef autobuske stanice u Tuzli. Evo vidimo da poprilično je hol prazan, putnika za sada nema, jel to znači da su u funkciji sve saobraćane linije ili je došlo do prekida? Nažalost, došlo je do prekida gotovo svi linija, jedino još saobraćaju linije Tuzla-Teočak, Tuzla-Sapna i Tuzla-Srebrenica, zapravo linija Krilnal će prekinuti svoje putovanje u Zvorniku. Drugih polazaka za sada nema, na terenu svugdje zastoj, rijeke su izle svojih korita. Jutro se bilo malo više putnika jer se nije znalo koje linije neće moći saobraćati. Pokušali smo održati međunarodne linije za Beč i za Njemačku, međutim prije Srebrenika je došlo do izlivanja rijeke Tinje i autobusi se vratili. Evo ove kantonalne linije koje ste naveli da ipak saobraćaju, da li idu po ustaljenom rasporedu ili nešto? Pa idu po ustaljenom rasporedu uz mala neka kašnjina, uglavnom nisu za sad neki veći problemi. Hvala vam lijepo. A sa mnom je u društvu i jedan od putnika koji je došao sa područja Gračanice koji se trenutno ne može vratiti. Ja sam Mehmet Duraković, jutro sam u 8 sati prošao sa kombijom jedva, morao sam tu na kontrolu nešto doći. Sad se ne možem vratiti, ne može ni jedan autobus ne vozi. Kakva je inače situacija na području vaše općine? Na području naše općine, pa skoro sve je pod vodom, dole je rijeka spreča izlova, sva imanja, ljudi koji su zasijali žito, sve je pod vodom. Šta drugo da vam kažem? Ja se nadam da ćete vi uskoro imati neki prevoz do Gračanice s obzirom da ste došli po potrebne lijekove i nadam se da ćete uspjeti to ostvariti u toku dana. Eto, i ja mislim da će nešto biti, pa ako ne bude ništa do večer, negdje sobu naći, otići spavati, pa sutra šta ću? Poštovani gledatelji, za sada toliko od Edina Suljendića i Dragane Slepčević. A prije predviđenih sadržaja, Selma ima posljednje informacije s terena. Tako je, jedno važno saopćenje za roditelje učenika osnovnih škola Solina, Husino i Breške koji su bili na ekskurziji u Bihaću. Oni se trenutno nalaze na putu prema Derventi gdje će prenoćiti i sačekati smirivanje stanja. Dakle, djeca iz tuzlanskih škola u Solini, Husinu i Breškama koja su bila na ekskurziji u Bihaću trenutno se nalaze na putu prema Derventi gdje će noćiti i sačekati smirivanje stanja.
Još jedna informacija kaže da je u mjestu Zelenika na području općine Živinice pokrenuto klizište veličine 200 metara, te da je oštećeno i mjesno mezarje. A kao što smo već više puta rekli, Tuzla je u potpunoj saobraćajnoj blokadi, ni jedan magistralni put nije u funkciji, a ni putne komunikacije unutar samog područja Tuzlanskog kantona nisu prohodne. Gotovo je nemoguće doći iz Tuzle do Živinica, iz Lukavca do Gračanice ili pak od Srebrenika do Tuzle. Vidjeli smo i čuli izvještaj sa prigradske autobuske stanice, a uslijed elementarne nepogode koja je zahvatila cijelu Bosnu i Hercegovinu, putnički i teretni željeznički saobraćaj u Federaciji Bosne i Hercegovine odvija se otežano. Na pojedinim dionicama je u potpunosti obustavljen iz Sarajeva na telefonskoj liniji glasnogovornik željeznica Federacije Bosne i Hercegovine Samir Kadrić. Gospodine Kadriću, čujemo li se? Evo, kakva nam je trenutna situacija u željeznicama? Nažalost, u ovom javljanju, koliko radim svoju profesiju, rijetko kad sam bio u prilici da ne poželim dobar dan ili ne pozdravim vas i slušalce. Međutim, vremenske neprilike i ovo što se dešava, halo? Da, čujemo se. Dakle, ovo što se dešava u Bosni i Hercegovini izazvanim poplavama je nešto što, otkako je ljudi i vakta, se ne pamti, posebno na području Tuzlanskog kantona. Željeznice Federacije se nalaze u jednoj ozbiljnoj situaciji zbog poplava koje jesu na skoro svim područjima, osim područja Mostar i Bihać, gdje saobraćaj se odvija uglavnom neometano. Najteža situacija je u Tuzli, potom u Zenici i u Sarajevu, u govorim poslovnim područjima, gdje su obustavljene željezničke linije i gdje jednostavno prvenstveno se radi na očuvanju imovine, ljudskih života, izbrinjavanju materijalno-tehničkih sredstava. U ovom trenutku, dok vam se javljam, predsjednik uprave, gospodin Nijaz Puzić, zajedno sa svojim saradnicima i kriznim štabom koji je formiran, je u obilasku kriznih tačaka na pruzi u zoni odgovornosti željeznica Federacije. I u ovom trenutku za vaše gledatelje mogu reći da je u poslovnom području Tuzli trenutno je u potpunosti obustavljen željeznički saobraćaj zbog plavljenja i ugroženosti sva 4 mosta i komunikacijskih pravaca koje se odnose na gradove Tuzla Doboj, Tuzla Banovići, Tuzla Brčko i Tuzla Zvornik. Kada bih nabrajao ostale poteškoće odvijanja saobraćaja, onda bi spisak bio znatno duži, ali evo, čisto za vašu informaciju i vaše gledatelje, recimo kada je riječ o na pruzi Sarajevo Doboj, evidentirana su plavljenja pruge na dionci Alpašin most Relovac Putna, tako da se odvijanje saobraćaja vrši alternativnim pravcem Alpašin most Relovac Teretna Semizovac. Saobraćaj od Relovca do Kaknja odvija se nesmetano. Kada govorimo o daljem tom pravcu, na području Modrinja i Zli Brijeg, kao i oštećenja kontaktne mreže, trenutno je obustavljen saobraćaj i na lokaciji Kakanj Zenica. Možda i najteža dionica zbog plavljenja dvokolosječne pruge na dionici Zenica Magla i Doboj, saobraćaj je u potpunosti zatvoren zato što su dijelovi i ovih gradova i pruge apsolutno pod vodom. Da. Gospodine Kadriću, mi smo se fokusirali na područje Tuzlanskog kantona, obzirom da je situacija ovakva kakva jeste. Još samo kratko ću vas zamoliti, evo, obzirom da nam je uključenje iz Sarajeva, kakva nam je situacija u Sarajevu? Pretpostavljam da nije ovako teško kao u Tuzli, onako uopćeno. Tuzla mogu prema ovim izvještajima koje sam gledao i svakodnevno to mi je posao da pratim informacije iz sekunde u sekundu, što kažu, mogu reći da je situacija u glavnom gradu Bosne i Hercegovine nešto lakša, ako se to može reći uopšte, od dva zla bira i manje. Da. Može se reći da je nešto manje nego što je u Tuzlanskom kantonu, ali zbog teškoća u glavnom gradu, zbog napajanja struja, zbog kompletnih područja glavnog grada koji su pod vodom, zbog otpadnih voda i daljih plavljenja komunikacijskih pravaca, jednostavno glavni grad je više na škrke, evo tako da kažem narodskim jezikom. Da, nadamo se da će se situacija poboljšati, da će prestati kišne padavine. Vama hvala za ovo uključenje. Hvala vama.
Cijenjeni gledatelji, bio je evo Samir Kadrić, glasnogovornik Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, ukratko, do potpune obustave putničkog i teretnog saobraćaja došlo je na prugama Tuzla Zvornik, Tuzla Brčko, Tuzla Banović i Tuzla Doboj, Doboj Zenica i Zenica Kakanj. Operativne ekipe Željeznica nalaze se na terenu. Ukoliko se ne varam, idemo i do Bosansko-Hercegovačkog automoto kluba. Tako, jedino problemi u saobraćaju zabilježeni su na svim putnim pravcima u Bosni i Hercegovini. Tuzlanski kanton potpuno je saobraćajno blokiran. Zbog izlijevanja vode na kolovoz, odrona ili potonuća kolovoza, obustavljene saobraćaj na dionicama magistralnih puteva širom naše zemlje, a izuzetno je komplikovano upravo na području Tuzlanskog kantona. Poslušat ćemo izvještaj iz informativnog centra Bihamka, odakle nam se javlja Ksenija Selimović. Zbog izljevanja vode na kolovoz, odrona ili potonuća kolovoza, obustavljen je saobraćaj na dionicama magistralnih puteva M4 Tuzla Doboj i Doboj Teslić, M18 Tuzla Oraš je kod Srebrenika mjesto Čanić i zbog odrona kao izljevanja rijeke Tinje, M5 Vitez Lašva, M14-1 Bijeljina Brčko, Šešlije Modrića, Bijeljina Zvornik i to u mjestima Šepak, Čelopek i Janja, M17 Žepče Doboj u mjestima Jelovac i Papratnica kao i na putu Doboj Rudanka, M18 Kladan Živinice u mjestima Stupar i Đurđevik Malina te Ugljevik Bijeljina, M19 Zvornik Milići, M19-2 Kladan Vlasenica, M14-1 Bijeljina Brčko u mjestu Čađevica i Janja Zvornik u mjestima Šepak i Čelopek. Iz istog razloga obustavljen je saobraćaj na regionalnim putevima Konjević Polje Bratunac, Bratunac Skelani, Bratunac Drinjača, Doboj Modrića, Zavdović i Ribnica Olovo i Olovo Han Pjesak. Na graničnim prelazima nema duži zadržavanja. Zbog radova u Hrvatskoj toku je obustava saobraćaja za teretna vozila na graničnom prelazu Kamensko. Iz informativnog centra Bihamka, Bisera Hašimbegović. Ipak je to bila kolegica Bisera Hašimbegović iz informativnog centra Bosansko-Hercegovačkog automoto kluba. Idemo mi u nastavku i do Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Tamo bi nas trebao čekati Admir Malagić, glasnogovornik. No Selma ima par rečenica za uvod. Tako je, Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine je u protekla 24 sata koordiniralo niz aktivnosti na području Bosne i Hercegovine na spašavanju i pomoći stanovništvu na poplavljenim područjima. Jutros je helikopterima oružanih snaga Bosne i Hercegovine evakuirano 13 osoba sa područja općine Šekovići. Kakva je trenutna situacija i šta se dešava na terenu širom Federacije Bosne i Hercegovine? Na telefonskoj liniji Admir Malagić, glasnogovornik Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Admire, čujemo li se? Dobar dan i pozdrav iz Tuzle. Evo, kakva nam je trenutna situacija i kojim informacijama sa terena raspolažete, a pod okriljem su Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine? Pa situacija je dosta složena u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine, možemo reći i kritična, s obzirom da su velika područja poplavljena, da su u nekim dijelovima čitava naselja odsječena od ostatka svijeta, porodice su blokirane u porodičnim kućama, stambenim objektima, tako da veliki broj njih očekuje pomoć, prvenstveno u evakuaciji, jer trenutno nam je najveći prioritet spašavanje ljudskih života, a vjerovatno nakon toga će uslijediti i pokušaj da se spase i neka materijalna dobra. Hoćete li moći odgovoriti na sve pozive? Pa, Ministarstvo sigurnosti i svoje nadležnosti koordinira uglavnom spašavanje uz pomoć helikoptera, znači dosta dobro sarađujemo sa oružanim snagama koje su jutros imali intervencije u Šekovićima, u Maglaju, angažirani su i vojnici koji uz pomoć čamaca rade na terenu na ugroženim područjima, znači uglavnom su to područja Maglaja i Zavidovića i trenutno je ta koordinacija dosta dobra. Mi smo zatražili pomoć od međunarodnih organizacija, prvenstveno da nam pomognu u nabavci čamaca za spašavanje i druge opreme koja je u ovom trenutku više nego neophodna na brojnim područjima u Bosni i Hercegovini.
Iako smo mi skoncentrisani prvenstveno na područje Tuzlanskog kantona, ne možemo da se ne osvrnemo na dešavanja u Maglaju. Naše stanovništvo, stanovništvo područja Tuzlanskog kantona sa velikim interesom prati sve ono što se dešava. Imate li informaciju da li su spašeni svi oni koji su bili na krovovima zgrada i molili za pomoć? Pa evo, oružane snage su jutros praktično velikim naporima uspjeli da sa krovova kuća spase osobe koje su uspjeli doći, koji su bili najugroženiji. U 12 sati bila je intervencija upravo u Maglaju, 8 osoba je spašeno sa krovova, znači govorimo o osobama koje su evakuirane s pomoć helikoptera, od čega je troje djece. Trenutno se također radi na terenu, dosta vojnika pokušava na ugroženim da dođe do porodica koje su osječene u kućama, tako da ti podaci se praktično mijenjaju iz sata u sat, radi se praktično punom panom. Hvala vam za ovo uključenje. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, bio ovo Admir Malagić, glasnogovornik Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Evo pred kraj, nažalost, loše vijesti iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Prestanak padavina očekuje se tek u subotu, ali više o tome reći će nam Željko Majstorović iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Još sutra će padavine nešto manjim intenzitetom padati, a onda subotu sljedi postepeno poboljšanje. Tako da za vikend će biti siromašni padavina, ali mogući sunčani intervali i temperature nešto rastu, tako da će situacija normalizovati. Do sad je u području istočne i centralne Bosne palo negdje između 100 i 200 litara, zavisno od mjesta i kraja, u zadnjih 48 sati. Ipak će sutra biti nešto manji danas, ali su padavine moguće gotovo cijeli dan. Tek u subotu slijedi poboljšanje situacije. A evo reći ćemo i u mjesnoj zajednici Grivice i Podgorje na području Banovića evakuisano 6 porodica zbog poplava koji su izazvale rijeke Oskova i lokalni vodotoci. Regionalni put Zavidović i Banović je zatvoren zbog plavljenja riječice Brešica. Također, važna informacija, i dalje je obustavljena nastava na području Tuzlanskog kantona u svim osnovnim školama kao i na fakultetima Univerziteta u Tuzli. Kada budemo imali detaljnije i precizne informacije, svakako da ćemo vas obavijestiti u našim informativnim emisijama. A korisnici kablovske televizije TXTV trenutno su bez interneta i mogućnosti praćenja digitalnih kanala. U funkciji je dio analognih kanala, razlog su prekidi na glavnim vodovima koji su uzrokovani poplavama. Prema posljednjim informacijama gledatelji mogu pratiti lokalne programe, među njima i program televizije Slon Ekstra. Ponovit ćemo još jednom i posljednje vijesti. Općina Živinice komunikacijski je potpuno odsječena od drugih općina. Izljevanjem rijeka Gostelje, Oskove i Spreče stanje se pogoršava iz sata u sat, tako da je ova općina ponovo totalno komunikacijski odsječena od drugih općina. Poplavljeni su i mnogi stambeni objekti, a iz najugroženijih područja vrši se evakuacija stanovništva. Zbog obilnih padavina koje su zahvatile područje općine Živinice, načelnik općine Hasan Muratović proglasio je stanje prirodne nesreće od poplave i klizišta. Stanje prirodne nesreće proglašeno je na području cijelog Tuzlanskog kantona. U mjestu Zelenika na području općine Živinice pokrenulo se klizište veličine 200 metara, a oštećeno je i mjesno mezarje. Obavještenje za roditelje djece iz osnovnih škola Solina, Husino i Breške koji su bili na ekskurziji u Bihaću. Djeca su dobro, trenutno se nalaze na putu prema Derventi gdje će noćiti i sačekati smirivanje situacije.
a i službe civilne zaštite općine Tuzla upozoravaju da će se broj evakuisanih osoba povećati i dalje se obezbjeđuje dodatni prostor za smještanje osoba. Svi prilazi Tuzli su zatvoreni. U prekidu su sve međugradske linije sa autobuske stanice u Tuzli, isto kao i željezničke. Na području svih dijelova općine Tuzla aktivirana klizišta. Na dionici sjeverne magistrale u Tuzli zatvorena je saobraćajna traka od raskrsnice Slana Banja, tačnije Tenis, do skvera. Nivo jale u intenzivnom porastu. Kod Tehnološkog fakulteta u Tuzli postavljeni nasipi. Izuzetno teško odvijanje saobraćaja u naselju Solina. Očekuje se prekid. Osam porodica iz Slavinovića evakuisano i smješteno u dom penzionera Tuzla. Oko 70 porodica čeka na hitnu evakuaciju u Živinicama jer je rijeka Spreča potopila prve spratove stambenih objekata. Teška situacija i na brani Modrac, gdje vodostaj svakog sata raste za 10 cm. Ispust vode preko brane je 235 kubnih metara u sekundi, a visina preljeva preko brane je 1,35 metara. U naselju Litve na području općine Živince izlila se rijeka Oskova koja prijeti okolnim kućama. Na području općine Banović i u mjesnim zajednicama Grivice i Podgorje evakuisano je 6 porodica. Zbog plavljenja riječice Brešica zatvoren je regionalni put Zavidovići-Banovići. Trenutno su bez napajanja električnom energijom dijelovi općina Tuzla, Čelić, Živinice, Lukavac, Srebrenik, Gračanica, Olovo i Teočak. Od sutra sve gradske i prigradske linije saobraćaja idu po redu vožnje za subotu. Prema najavama Meteo Zavoda Federacije Bosne i Hercegovine prestanak padavina očekuje se također. U subotu nisu nam dobre vremenske prilike, polako smo došli do kraja vanrednih vijesti u programu televizije Slon Ekstra. Ukoliko ste propustili pogledati vanredne vijesti, možete ih pronaći na našem YouTube kanalu, kao i našoj oficijalnoj Facebook stranici RTV Slon crtica Tuzla, također na našem portalu rtvslon.ba. Kontinuirano i iz minute u minutu možete pratiti najnovije vijesti. Isto kao i u toku programa Selma. Odjavljujemo se. Svakako vam preporučujemo da ostanete uz naš program, uz emisiju Crno i bijelo, gdje donosimo pregled događaja, dakle sumiranje cijelog današnjeg dana i svega onoga što su zabilježili naši reporteri sa terena. Do tada svakako ostanite uz programe našeg radija i televizije. Do gledanja. Do gledanja.